Dobro jutro, pa kako ne bi žarili i palili, pa pogledajte u čemu se vozimo. Ako stvarno imate želju ovoga ljeta upoznati ljepote grada Zagreba i sve njegove znamenitosti, onda stvarno mislim da nema boljega nego fino sjesti u ovu prekrasnu repliku Fordovog modela T iz 1905. i pogledati sve ono lijepo što vam Zagreb nudi. A što sve možemo vidjeti u ovakvom prekrasnom automobilu i u ovakvoj prekrasnoj vožnji, reći će nam Kristijan. Kristijane, dobro jutro. Dobro jutro, zahvaljujem što ste nam došli u goste i pozdravljam sve gledatelje Hrvatske radiotelevizije. Pa evo, sama ideja je začeta 2015. godine, a sa turama smo krenuli prošle godine. Ove godine proširujemo vozni park zbog izrazitog interesa gostiju i turista. Tako da, evo, izuzetno nam je drago što ste nam došli na našu rutu Gornjim gradom i naše stajalište Katarinin trg koje je ujedno i najpopularnije stajalište. Odlično, malo ćemo izaći van pa da vidimo kud vi to sve vozite vaše goste. Naš vozač Dubravko nas je fino sigurno ovdje doveo. Pogledajte kako lijepo izgleda ovaj automobil i s njim možete pogledati zagrebačke ljepote. Ture, rekli smo, izuzetno zanimljive, gdje se sve vozimo, gdje se sve krećemo. Znači mi imamo 5 stajališta u gradu Zagrebu, imamo stajalište gore na Katarininom trgu, Zrinjevcu, Kaptolu te hotelima Esplanade i Westin. Tako da, eto, gosti su najčešće pretežito nekakvih 80% radi se o turistima koji uglavnom dolaze sa engleskog govornog područja, dakle uglavnom se radi o posjetiteljima iz SAD-a, Indije, Bliskog istoka, ali naravno imamo i naše domaće Zagrebčane koje nas eto, se voze Old Zagreb turom. Vjerujem da ima i puno anegdota u tim vožnjama, ali ajmo, recimo, interes je velik, jel tako, za ovakav oblik upoznavanja Zagreba? Tako je, izuzetno velik. Kao što sam rekao, ovih dana očekujemo 4 nova vozila kojima ćemo proširiti naš vozni park. Eto, ja bih sad posebno istaknuo za sve vaše gledatelje jednu ekskluzivu da srijedom vozimo HEP srijedu koju se dakle ne naplaćuje, besplatne vožnje sa Zrinjevca koju sponzorira HEP Hrvatska elektroprivreda. Što to onda znači? Dođemo na Zrinjevac u koliko sati? Gdje se ukrcamo? Znači od samog početka travnja pa sve do kraja rujna u periodu od 12 do 18 sati. Naši vozači će biti sa sjeverne strane na stajalištu za autobus, tako da od 12 do 18 sati dođete, pozivamo vas sve na besplatne vožnje do kraja rujna. Zato moramo posebno spomenuti, dakle, ove vožnje su, možemo to tako reći, ekološki osviještene, je li tako? Tako je. Vozimo na struju, jel? Radi se o električnom pogonu, da, u potpunosti 100% električni pogon. Koji je zapravo cilj onda cijelog ovog projekta i vožnje na struju i upoznavanja ovako zagrebačkih ljepota? Pa nekako cilj je dakle proširenje portfelja turističkih proizvoda grada Zagreba, dopuna samog sightseeinga i u svakom slučaju dakle vožnja na ekološki osviješten način, kombinacija ekološkog turizma sa elementima nekakvog avanturističkog i urbanog turizma. Odlično, a mi onda idemo prema Zrinjevcu na vašu početnu postaju. Gospodin Dubravko, ajde uvedite nas unutra. Možemo? Možemo. Evo ga, da vidimo kako kreće ova izuzetno zanimljiva vožnja. Evo, vi ste nam lijepo obučeni. U čemu je gospodin Dubravko? Recite, gospodin Dubravko, izvolite se predstaviti. Evo, imam na glavi cilindar, bijela košulja i crne hlače. To je karakteristično za burgere naše, jel tako? Pa onda krenimo, ajde. Stih sa početka 20. stoljeća. Dragi moji, evo, ako ste zainteresirani, onda svakako sjednite u ovaj prekrasan model i upoznajte zagrebačke ljepote. Vjerujte, stvarno se isplati. Mislim, ovo je jako lijepo, jel tako? Baš nam je ugodno ovdje iza. Možemo krenuti. Gospodine Dubravko, povedite nas. Evo ga. Krećemo, evo. Mi smo spremni